Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Na početku smo još jednog izdanja Čakule na Jadranu. Naš prvi današnji gost je Branko Bosanac, tajnik kuglačkog kluba Mertojaka povodom pobjede na nedavnom Evropskom kupu u Sarajevu održanom početkom ovoga mjeseca. Bit će tu i nešto fotografija pa ćemo to sve popratiti i pričom. Idućeg petka u Splitskoj palači Milezi održat će se znanstveno-stručni skup posvećen profesoru doktoru Anatoliju Kudrijavcevu, o čemu će govoriti predsjednica organizacijskog i programskog odbora, izvanredni profesor Magdalena Nigojević, ali i Toljina kćerka, diplomirana knjižničarka, profesorica Ingrid Poljanić. Nadalje, u Tugarama idućeg vikenda održat će se međunarodni 24-satni susret u Airsoftu, a gosti tim povodom su nam iz organizacije kluba LAV, Jakub Dražić i Pave Velić. U rubrici Tema tjedna najavljujemo 22. međunarodni sajam SASO, jedan od najvažnijih gospodarskih događaja u Hrvatskoj, dakle započinje sutra u Spaladium Areni, traje 3 dana. A u Čakovlju na Jadranu slijedi kratka vremenska prognoza do kraja tjedna. Sutra će na Jadranu biti djelomice ili pretežno sunčano, jaka bura s olujnim udarima, postupno će slabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak. Ujutro unutrašnjosti mjestimice magla, tijekom prijepodneva malo kiše može pasti u Lici. Najviša dnevna temperatura do 17, na Jadranu do 23 stupnja Celzijeva. U četvrtak nas očekuje slično vrijeme, a u petak na sjevernom dijelu oblačnije uz mjestimičnu kišu. Za vikend malo svježije, oblačno i kišovito, posebno na Jadranu. Naj mi usi, samo ti moj angel, ti ne sodi mi, ker sem dom drugi dao, modro morje veda se bom pokesao, pokesao, se bom za vse, vse bi menjal, vse edino tebe ne. Le s pol srca pred Bogom bom stal, saj pol sem ga tebi dal. Le s pol srca pred Bogom bom stal, saj pol sem ga tebi dal. Tri dni sem ljubil usnice tvoje, ustavila si življenje moje. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. Tri dni sem ljubil, poljubljal ti roke, videl sem najine srečne otroke. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. Lepo tuj, srečna bodi in za mene ne sprašuj. Le s pol srca pred Bogom bom stal, saj pol sem ga tebi dal. Le s pol srca pred Bogom bom stal, saj pol sem ga tebi dal. Tri dni sem ljubil usnice tvoje,
ustavila si življenje moje. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. 3 dni sem ljubil, poljubljal ti roke, videl sem najine srečne otroke. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. 3 dni sem ljubil usnice tvoje, ustavila si življenje moje. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. 3 dni sem ljubil, poljubljal ti roke, videl sem najine srečne otroke. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. Kuglači, Mertojaka pobjednici su Evropa kupa održanog u Sarajevu početkom mjeseca. Tim sretnim povodom naš današnji gost je tajnik kuglačkog kluba Mertojak, Branko Bosanac. Lijep pozdrav. Dobrodošli. Hvala vam lijepo na pozivu. Čestitke od srca. Evo. Na ovom evropskom. Hvala najljepše. To je stvarno jedan veliki uspjeh za nas, naravno i za grad Split. A inače, evo, čisto da i šire gledateljstvo zna, ovo je zapravo prva evropska titula u kuglačkom sportu. I to od 1969. godine. Vidite koliko vremena je trebalo proći da se jedna generacija stasa igrača da ponovi taj veličanstven uspjeh. Naime, to je tada bila i prva ekipna titula koja je došla u Split, dakle baš iz kuglačkog sporta, i tako da smo ponosni da smo to mogli ponoviti. A evo od 1999. prva titula ekipna što je došla u grad Split, tako da je isto jedan odmak vremenski, pa tim više je taj značajniji ovaj naš uspjeh. I onda se obično pobjednike pita, jeste li očekivali, evo, baš zlato? Pa, mi smo imali, ovo je naša druga međunarodna sezona, naime, prošle godine bili smo četvrti u svjetskom kupu, i tako da sada, evo, nastupili smo na ovome 30. Evropa kupu i išli smo tamo sa određenim ambicijama, to da se plasiramo u završnicu među 4 u Final Four, pa onda da vidimo šta možemo napraviti. Dakle, mi smo uspjeli prvenstveno s toga što smo imali samopouzdanje, imali smo jedan ekipni nastup, što je stvarno timski nastup, što je ovaj, imali smo, bili smo svjesni svoje kvalitete. A u samom finalu ste bili s Njemcima. Da ćemo uspjeti, ali trebala je jedna doza sreće. I prošli smo polufinale, bila je jedna teška utakmica. Naime, najprije bih rekao da je tu bilo 14 evropskih klubova, 3 dana kvalifikacija, polufinale s Partizanom iz Beograda i onda finale sa Njemcima koji su u kvalifikacijama bili prvi. Ti Njemci su inače ovdje 2010. osvojili upravo ovaj Evropa kup, on je bio na našoj kuglani u Mertojaku, koja nažalost više nema. I oni su bili apsolutni favoriti, međutim, kažem, mi se nismo bacili ono što se kaže koplje u trnje. To je bila šansa da se osvoji taj Evropa pokal i da se donese konačno ta titula Split. Bilo je jedno zaista dramatično finale i uspjeli smo pobijediti favorizirane Njemce i to nakon 3 sata igranja odlučivalo je zadnja kugla, zadnji udarac za 2 čunja. Naš najmlađi igrač je uspio realizirati tu šansu i tako smo postali evropski prvaci. Lijepo. Koliko vas je otputovalo u Sarajevo? Pa to je delegacija koja je brojala 15 članova, dakle 12 igrača, trener i 2 člana uprave. I 7 dana, dakle to je jedno izuzetno zahtjevno natjecanje. Bilo je 14 ženskih ekipa, 14 muških. Svaki dan igra se od jutra do uveče. Dakle, izuzetno psihofizički zahtjevan
sport, on nije olimpijski sport, ali u Splitu ima svoju tradiciju, uspješnost i kao kuglanje je da je izuzetno značajno za grad Split i pogotovo ova titula. Ono sve što smo mi napravili zadnje dvije godine, to je jedan plod jednog rada kojeg smo počeli još 2004. godine na toj kuglani na Mertaku. Jer smo u stvari počeli sa školom kuglanja. Znači, došli su nam 15-16 godišnji dječaci koji su sada stasali i mi imamo ono što niko u Europi nema. Mi imamo tri igrača u prvoj postavi ispod 30 godina. Dakle, to je nešto nevjerojatno, tri iskusna igrača. Sve zajedno smo to... A inače, kuglanje je službeno, je li ima neku dobnu granicu? Ne. Gledajte, najprije kao što se tiče donje granice, nije dobro započeti prerano. Jer bolje da se dječaci bave nekim drugim sportovima pa da onda kasnije dođu u kuglanje. A što se tiče gornje starosne granice, toga nema, ali negdje recimo taj vrhunski razdoblje igranja kuglanja je negdje od 30. do 50. Godine. Tako da, eto, je pred nama je još sigurno dosta vremena i nadam se ponavljanje ovih uspjeha. Kako su vas dočekali na Mertaku? Kakvi su komentari? Najprije mi se izuzetno zahvaljujemo gradskom kotaru Mertak koji nam je ustupio jedan prostor gdje sad možemo držati ove naše pehvare, ima i preko 100 i imamo izvanrednu suradnju s njima, a s druga strana mi smo klub kojem igrači igraju volonterski, znači to je čisti amaterizam, ali vrhunski amaterizam i dakle bez podrške grada i Splitskog saveza sportova ne bi bilo ni ovih uspjeha i na tragu svih ovih rezultata mi zaista imamo i odličnu suradnju sa gradom i ovim putem se zahvaljujemo jer bez njihove pomoći mi ne bismo mogli ni otići u Sarajevo. Prošle godine bili smo prvaci, pobjednici kupa, četvrti na svjetskom kupu. A evo, i osvajanjem ovoga Europa kupa ostvarili smo i plasman među u osminu finale Lige prvaka. Dakle, naša međunarodna sezona nije još završila. Mi je sada 24.11. ugošćujemo prvaka Čehoslovačke Lokomotivu, odnosno Češke, Lokomotivu i nadamo se prolasku i iza toga bi nam onda negdje u četvrtfinalu došli najvjerojatnije ovi Njemci, druga ekipa koja je u stvari sad svjetski jedna najjačih ekipa, to bi za Split bilo, mislim, nešto izuzetno. A Branko, vi ste inače pravnik po struci. Ja sam pravnik po struci. Ali ste poprilično aktivni u sportu, evo, klub Mertak nije jedini klub kojeg vodite. Da, ovo je kuglanje, odnosno ti svi sportovi su na neki način meni ljubav. Ja sam počeo u sportu od svoje 16. 17. godine kao junior Nade. To je duše kratko trajalo, poslije fakulteta, ali sam prešao najprije u nogometni taj dio sporta, mali nogomet. I gledajte, ja sebe doživljam kao jedan kotačić zamašnjak koji nešto pokreće, koji ima neke ideje, koji nešto stvara, a onda okruženi ste fantastičnim ljudima, tih u Splitu ima neizmjerno mnogo. I uz tu jednu zajedničku sinergiju onda se nešto sve stvara. Morate imati neku viziju, nešto tako. Tako sam imao takvu privilegiju da imam jedno odrastanje u jednoj generaciji malo nogometaša. Tamo sam bio već kao student prava, bio sam i tajnik tog saveza za mali nogomet. To je jedna velika sportska porodica grada Splita, najveća. 20 godina sam bio tu. I mi smo sa klubom, onda se sportske novosti, KB Dalmas, to je se zvao, bili jedni od najboljih. Poslije sam stjecajem okolnosti prešao na Bačvice, Picigin, ekološko društvo koje je već postojalo. Tu su me opet zvali kao tajnika. Ste inače igrali Picigin? Ja do tada nisam igrao Picigin, ali tu sam se zarazio, počeo sam igrati, naravno, nažalost, kasno, ali dobro, prije toga bio novo. I vi morate početi Picigin igrati kao u nekom mlađem dobu, mlađem uzrastu. To ipak zahtjeva neko vrijeme, ali dobro, mislim, ja sam zadovoljan sa onim što sam tu napravio. Prvenstveno u tim organizacijama svjetskih prvenstava i opet smo bili s jednim ciljem da privučemo mlade i da zaštitimo Picigin kao nematerijalno kulturno dobro što nam je uspjelo. Onda je došla ova priča sa Mertakom, sa kuglačima,
sa tim mladim dečkima, a tu se vidilo odmah da će to biti nešto posebno od njih i onda sam dao sve od sebe da skupa s njima da se to i ostvari. Da. A u svojoj pravnoj struci, da, to se išlo profesionalno, bio sam direktor firme Tehničar koja je bila značajna firma. Mogu se pohvaliti da sam napravio prvu pretvorbu u Splitu, peti u Hrvatskoj, ali ta pretvorba je kasnije otišla nekim drugim tijekom. Dobro, a vratimo se još kratko k uglanju. Koje su recimo to tako osnovne zakonitosti tog sporta? Pa evo pravo to, znači, što sam rekao, psihofizički vrlo zahtjevan sport. Oni koji su se susreli u rekreaciji, znaju reći, došli smo tamo, guštali smo, ali smo se poslije razbolili, bolila nam se noga, leđa i tako dalje. Znači, morate biti fizički spremni i vama mozak upravlja rukom, znači, vama igrate protiv automata, želja vam da srušite tamo što više tih čunjeva, morate postaviti jedan automatizam ispred sebe. Znači, koncentracija je izuzetna, a što se tiče natjecateljskog još djela, to je onda još na jednu veću dimenziju, dakle morate imati rad. A koliko često se treba vježbati, trenirati, evo da bi kuglač bio u kondiciji? Mi imamo sreću da imamo jednog genijalca među nama, Hrvoja Marinovića. On je već par godina za redom najbolji kuglač Hrvatske, ima 27 godina, student je 4. godine kineziologije, upravo smjer kuglanje. On trenira svaki dan. On se za pripreme za svjetsko prvenstvo nastoji baciti negdje oko 4000 kugli u tom pripremnom periodu od 15 dana. I on je treći igrač svijeta, odnosno na zadnje dva svjetska prvenstva osvojio je brončane medalje u ukupnom poretku. On skupa sa Pavelom Čubrovićem drži apsolutni svjetski rekord u parovima. Imamo Andreja Kovača, Ivana Totića, Nikolu Mušu, sad Dimitra Dimitrovskoga, pa Mihajla Grivičića. To su sve reprezentativci, to su sve osvajači svjetskih medalja i sa ovim mlađim uzrasnim kategorijama koje traje do 23 godine. Jednoga Paška Dragičevića, Matu Primorca, Davora Zokovića, Goran Žubrića. A inače, i tako da, to su sve mladi igrači koji su prvenstveno imaju ljubav prema toj igri. Morate imati zaista neku neizmjernu ljubav, jer nema tu nikakve zarade. To je čisti sport. To je sport. A nemate problema sa podmlatkom unatoč evo tome što nema nekog profita? Evo, upravo to. Mi smo išli sa tom školom kuglanja i došli smo sad do jedne faze. Imamo toga jednog najmlađeg igrača, Mihajla Grivičića, koji je najbolji igrač Hrvatske u tim mlađim uzrasnim kategorijama, ali već iza toga nemamo. A zašto nemamo? Od prijašnjih negdje 70-ak staza u Splitu i okolo, ostali smo na svega 6 staza gradska kuglana u Poljudu. Jednostavno, u odnosu na broj klubova koji tu treniraju, nema prostora za školu kuglanja. Imamo doduše samo jedan jedini sat kroz popodne rezervirana. Kuglana ne radi prije podne. Sada naš predsjednik Saveza Ante Burnać i ja kao predsjednik nadzornog odbora i svi izvršnog odbora pokušavamo sa gradom dogovoriti da se kuglana otvori i prije podne kako bi privukli djecu koje inače je izuzetno teško privući u zabavljanje sportom, a pogotovo kuglana, još ako nemate uvjeta onda od toga nema ništa. A ako se to ne realizira kroz koju godinu, nažalost, opet će se sve na to da će ostati mi još možda koji klub, a ovdje stari generacije, ti će se klubovi ugasiti. Znači, nužno za napredak splitskog kuglanja je da kuglana radi prije podne, da nam to grad omogući čim prije. Da, posebno nakon ovog evropskog pehara. Da, svakako, mislim, postoje predispozicije su tu. Sigurno da ćemo mi nastaviti dalje sa ovakvim rezultatima, mada oni nama nisu primani. Bitno je da smo mi kao jedna zdravi kolektiv, da smo tu kao prijatelji. Pogotovo ovaj naš predsjednik Mladen Vuković koji to sve fantastično organizira. Ali sada je moguće privući djecu jer imaju spoznaju čulicu za kuglanje.
to je zabavno, mi bi išli u takvu škole, pa bi sa profesorima tjelesno organizirali da se... A kakve su planove, evo, još možda do kraja godine imali kakve natjecanje? Pa evo, do kraja godine nam je najbitnije upravo to osmina finala Lige prvaka protiv Čeha. Oni imaju jednog svjetski poznatog igrača, mladog Jana Binu, ostalo mislim da možemo proći to kolo. Sad je u tijeku pojedinačno prvenstvo grada, zatim ide do kraja godine regije. Bitno recimo je za nas da u kupu se plasiramo u završnicu, jer do godine je taj Final Four u kupu je u Splitu. Naš glavni konkurent je Zaprešić, kojemu ovim putem isto tako čestitamo, jer su oni osvojili svjetski kup. Dakle, vidite, u konkurenciji velesila kao što su Njemci, Mađari, Srbi, Austrijanci, Čehi, mi smo osvojili oba dva klubska natjecanja, i svjetski kup Zaprešić i mi i Europa kup, i još je u finalu bila Mlaka iz Rijeke, ženskog kuglanja. Tako da to kuglanje ima svoje mjesto u sportskoj porodici i kako grada, tako i Hrvatske. Toliko za sada. Hvala vam na gostovanju i još jednom od srca čestitke vama, a i ostalim članovima kuglačkog kluba Mertovak, evo, na osvojenom evropskom zlatu. Hvala vam najljepša, evo, što ste nas pozvali, i mislim da će biti prilike da se opet sretnemo jednom prilikom. Zasta, no
Nov se budiš, jer pobjednik iz tebe kliče. Do pobjede! Do pobjede! Do pobjede! Slijedi naša rubrika Tema tjedna. Govorimo o 22. međunarodnom sajmu SASO, jednom od najvažnijih gospodarskih događanja u Hrvatskoj. Započinje sutra, trajeće 3 dana u Spaladium Areni. Međunarodni sajam SASO jedan je od najznačajnijih gospodarskih događaja u Hrvatskoj, a održava se od 24. do 27. listopada u Spaladium Areni. Okuplja niz međunarodnih specijaliziranih sajmova, sajam graditeljstva, drvne industrije, metalne industrije, alata, strojeva i opreme, te sajam obrtništva, male privrede i poduzetništva. I ove godine bilježimo, veseli nas reći, 26% porast u odnosu na lani. Naši posjetitelji tijekom 4 dana na 3 izložbe na nivoa imat će priliku vidjeti sve najnovije trendove što se tiče renovacije i izgradnje objekata, od onih niskobudžetnih pa do ekskluzivnih adaptacija, ponudu građevinskih strojeva, sve za graditeljstvo, uređenje interijera, alate, strojeve, dakle sve što je potrebno za izgraditi i obnoviti jedan objekt. I ovogodišnji SASO održava se neposredno nakon još jedne uspješne turističke sezone u kojoj su ostvareni značajni prihodi od turizma, u kojem se ljestvica iz godine u godinu podiže sve više, posebice kada su u pitanju smještajni kapaciteti i prateće usluge izvan pansionske potrošnje. Povećanje ovog sajma rezultat je naravno velikih investicija u sami građevinski sektor, odnosno nastavno na turističku sezonu, i povećanje se odnosi na broj izlagača, su izlagača i brendova, i ne samo izložbenu površinu. To znači da su naši izlagači popunili prostor glavne izložbene dvorane sa Spaladium Arene, prstena Spaladium Arene i vanjski izložbeni prostor. Sam SASO ima veliki značaj za grad Split jer svojom kontinuiranošću i svojom prepoznatljivošću doprinosi gospodarskom razvoju grada, a međunarodni karakter dovodi brojne goste u naš grad, izlagače i posjetitelje ovoga sajma, i na taj način puni smještajne kapacitete grada pa i okolice i utječe na produženje turističke sezone, a samim tim i neposredno na druge oblike potrošnje u našem gradu. U stručni dio SASA aktivno se uključila Hrvatska gospodarska komora, koja organizira i suorganizira više okruglih stolova. Pa pokušavamo sagledati kako se grad Split odnosi prema investicijama i koliko urbanizam i planiranje mogu potaknuti investicije, kako se uskladiti privatne i javne interese, koliko je to poticaj za rast i razvoj grada, županije i cjelokupnog građevinskog sektora. Odnosno, imamo već najavu nekoliko investitora što se tiče same stanogradnje susjednih županija, investitora u kuće za odmor, vile, obnove objekata, tako da mi s naše strane dajemo platformu da same tvrtke izlagači konkretne poslove dogovore upravo na sajmu SASO. Sam porast broja izlagača i površine sajma SASO znači da smo mi doveli im kvalitetnu publiku, odnosno da su svi oni ugovorili jako dobre poslove, što za prošlu sezonu, nadamo se i za ovu sljedeću sezonu. Znači, sajam kao generator poslova u svakom slučaju ta krilatica stoji.
Ove godine građevinarima ključna tema infrastruktura Splita koju promatraju u odnosu na ekspanziju turizma. Pratimo svakodnevno da se povećava broj ljudi kroz onaj promet turizma, da se neke stvari mijenjaju u gradu, da se povećava broj ljudi u nekim periodima godišnjim. Prema tome željeli smo vidjeti da li naša postojeća infrastruktura to prati. Zanimalo nas je šta je sa vodom i kanalizacijom, pa ćemo čuti nešto o projektu aglomeracije, znači širenje vodovodne kanalizacijske mreže. Zanimalo nas je šta je sa elektroenergetskom mrežom, da li se tu događaju neke promjene, da li se tu nešto događa da bi mogli imati manjak struje. Isto tako nas zanima, susrećemo se sa novim zakonima i novim odredbama koje je Europa odredila, a to je zbrinjavanje otpada. Pa ćemo čuti šta je sa planirano na regionalnom planu, a šta je riješeno u samome centru grada. U bogatom programu stručnih konferencija i gospodarskih susreta su 15. dan arhitekata, 11. dan građevinara, stručni skup grupacije održavanja čistoće, potom udruženja komunalnog gospodarstva Hrvatske gospodarske komore, kao i brojna savjetovanja i radionice za obrtnike, poslovne posjetitelje, građane, kao i niz drugih popratnih prezentacija, edukacija i predavanja. U prilog značaju ovoga sajma govori podatak da 75% posjetitelja ima moć odlučivanja, te da dosadašnja vrijednost izložbene eksponata iznosi više od milijarde eura. Ana i Marija profesorice su u srednjoj školi gdje predaju isti predmet. Ana je rođena 1961. godine, a Marija 62. I obje imaju 100 godina staža i istu plaću. Kada Marija ode u mirovinu, prema važećem zakonu imat će manju mirovinu od Ane. Kako je to moguće? Imamo rješenje kako to promijeniti i mirovinski sustav učiniti pravednijim i boljim. Nećemo dopustiti da naši umirovljenici budu zakinuti. I zato Vlada Republike Hrvatske donosi cjelovitu reformu mirovinskog sustava. Pozivamo vas da se informirate o svim detaljima na mirovinska.mrms.hr. Kad će sa sobom brojim dane u Splitskoj Spaladium Areni obnovi kuću, apartmane od 24. do 27. 10. 22. međunarodni sajam SASO. Idemo svi! Generalni sponzori Enmon i Gorenje. SASO. Posebne točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti. Restoran Gašpić pruža sve vrste ugostiteljskih usluga, od organizacije krštenja, pričesti, krizme, rođendana i maturalnih večeri. Posebna ponuda restorana je organizacija vjenčanja u sali do 200 osoba. Tu su i u organizaciji raznih seminara i prezentacija, isto tako dolaze i u vaše domove i poslovne prostore, te organiziraju catering i sve druge vrste ugostiteljskih usluga. Dođite u restoran Gašpić i uvjerite se. To
Turističko-ugostiteljska škola Split raspisuje natječaj za upis polaznika obrazovanja odraslih za zanimanja usavršavanja i osposobljavanja u sektoru turizma i ugostiteljstva. Pridružite nam se i ostvarite svoje ciljeve. Za nezaboravan doživljaj organizirajte vjenčanje u hotelu Atrium. Atrium. U najvećoj dvorani u centru Splita očekuju vas birane delicije. Mladencima i dar, noćenje uz romantični postav i korištenje wellnessa. Nazovite 200 000 i dogovorite posjet. Hotel Atrium Split. Mudra je noć prostrla postelju od cvića. Ti si u mom srcu, to je stara priča. Kradeš svaki san i svaki dan te dozivam, ali nema te, ne pomiče se sad. Ali nema te, ne pomiče se sad. Nije samo vrijeme stalo kad si otišla, tad je moja potonula duša. Nisu bure dotaknule rosu Susana, ja sam samo tropli tvojih godina. Nije samo vrijeme stalo kad si otišla, kad je moja potonula duša. Nisu bure dotaknule rosu Susana, ja sam samo topli vitar tvojih godina. Kad nisi znala koliko te ljubim, da bez tvoga tila zadnje snove gubim. Ostala je samo noć, tišina u priči, hladne noći duge bez pisme i riči. Hladne noći duge bez pisme i riči. Nije samo vrijeme stalo kad si otišla, tad je moja potonula duša. Nisu bure dotaknule rosu Susana, отпишла, как я моя. Потонула душа. Ни
Ovog petka u Palači Milezi održat će se znanstveno-stručni skup posvećen profesoru doktoru Anatoliju Kudrijavcevu, a i mi ćemo se u idućim minutama prisjetiti našeg legendarnog književnika, teatrologa, kroničara i još puno toga, našeg Tolje, a naše gošće u studiju su predsjednica organizacijskog i programskog odbora skupa, izvanredni profesor, doktor Magdalena Negojević. Lijep pozdrav, dobro vam došli. Hvala. I kćerka pokojnog Kudrijavceva, diplomirana knjižničarka, profesorica Ingrid Poljanić. Lijep pozdrav, dobro nam došle. Evo, ja ću za ovo kazati da je program u petak poprilično bogat, trajat će cijeli dan. Profesorice, kako je izgledalo slaganje uopće konstrukcije programa? Biće tu vrlo zvučnih imena iz splitskog i uopće hrvatskog kulturnog života. Da. Ovaj skup se zaista dugo pripremao. Mi smo još prošle godine započeli s tom idejom. Prvo smo razgovarali malo privatno kako bismo i što bismo. Zatim sam ja radim na Filozofskom fakultetu, pa sam prijavila službeno kao svoju djelatnost, znanstvenu djelatnost, ovaj skup. Odobrilo ga je Vijeće Filozofskog fakulteta, sve je to prošlo i onda smo krenuli kontaktirati ljude. Dakle, bilo nam je važno da nekako okupimo, da skup ne bude samo znanstveni, jer je Tolja bio ne samo sveučilišni profesor, nego iznad svega stanovnik i ljubitelj Splita i kao takav se možda najviše i pamti. Pa smo htjeli da bude i znanstveni i stručni skup, naime da obuhvatimo one teme kojima se on bavio, književnost, teatrologiju, kazališnu kritiku, publicistiku i slično, ali i da nekako okupimo neki krug ljudi iz svih djelatnosti kojima je Tolja ostavio svog traga. Taj dio smo koncipirali kao okrugli stol koji će se odvijati u popodnevnim satima, točnije oko 5 sati popodne. I na tom okruglom stolu smo pozvali i redateljicu Neni Del Mestre i glumca Elvisa Bošnjaka i Ivicu Vrandečića kao predsjednika, današnjeg predsjednika ekološkog društva Picigin, jer je Tolja bio i osnivatelj i aktivni Piciginaš. Pa smo pozvali gospodina Sinišu Vukovića kao predsjednika ogranka Društva hrvatskih književnika, jer je Tolja bio naravno član toga društva. Pa smo pozvali Rina Efendića koji će nam svjedočiti o stvaranju Berekina, u kojem je također Tolja sudjelovao aktivno. Mladena Krnića, umirovljenog novinara i urednika Slobodne Dalmacije, koji će svjedočiti o tom dijelu, o Žbircu, Pometu i njegovoj aktivnosti u Slobodnoj Dalmaciji. I sad ne znam da li sam, da, preskočila sam Feđu Klarića koji nam je ustupio i par fotografija, jer će izložba fotografija biti postavljena cijelog tog dana u Palači Milezi. I gospođa prevoditelja. I gospođa Branka Šegvić, koja je predsjednica društva prevoditelja, jer je možda manje poznata činjenica da je Anatolij Kudrijavcev bio je vrstan prevoditelj s ruskog, naravno, ali i italijanskog i engleskog. Dakle, to bi bio taj okrugli stol koji mi se čini da je možda zanimljiviji široj javnosti. Središnji dio je, da, recimo to tako. A znanstveni dio skupa je, nas smo nekako koncipirali u dvije sekcije. Pokušali smo da to budu tematske sekcije, pa sad koliko smo uspjeli vidjet će se. Prva jutarnja sekcija bi počela nakon tri pozvana predavanja, to moram istaknuti. Dakle, prva tri pozvana predavanja su koncipirana oko osi Mediterana i Tolje kao mediteranologa. Pa će tu biti Tonko Marojević, akademik iz HAZU-a, profesor emeritus Joško Božanić i profesor doktor Ivan Bošković. Nakon toga slijedi ta sekcija koja je posvećena književnosti, teatrologiji i kazališnim kritikama kroz jutro. Sad ja ne bih htjela preskočiti kojim, pa mi dopustite. Dobro, da prođem kroz program na brzinu. Sam trenutak. Dakle, u toj jutarnjoj sekciji dolazi nam Živko Nižić i Sanja Paša s sveučilišta u Zadru i oni će govoriti o kazališnim kritikama koje je Tolja pisao u razdoblju od 1999. do 2002. godine. Zatim Tea Tereza Vidović-Schreiber koja će govoriti o onim
drugačijim splitskim ljudima koji su uvijek zanimljivi, o tak kampionima i redikulima. Uh-huh. Antonela Marić i Inoslav Beškar će nešto reći o Tolji kao ironičnom kazališnom kritičaru, ali istovremeno i ironičnom kroničaru grada Splita. Teoretičaru, ali i čovjeku u tom smislu. Tea Rogić-Musa nam dolazi iz Zagreba, iz Leksikografskog zavoda, i ona će reći nešto o tome je li važnija povijest ili je važnija književnost za sliku jednog grada i jednog podneblja, jednog povijesnog razdoblja. I Joško Belamarić će se, naš poznati povjesničar umjetnosti, će se osvrnuti na, kako on kaže, do sada najveću antropološku studiju Splita, a to je Toljina knjiga Vječni Split. Nakon pauze za ručak, u popodnevnim satima imamo sekciju koju smo posvetili jeziku, stilistici, publicistici, i tu će nam dr. Josip Lasić, Filozofskog fakulteta u Splitu, nešto reći o splitskom varošu i motivima, varoškim i velevaroškim motivima u Toljinim dijelima. Ljerka Šimunković će istaknuti važnost ribolova i ribe u životu Tolje Kudrijavceva. Ona je profesorica emerita Splitskog sveučilišta. Izvanredna profesorica Sanja Vulić sa Hrvatskih studija u Zagrebu će govoriti o jednom suvremeniku Toljinom, o jednom piscu Ivanu Mozetiku. Uh-huh. Njegov školski prijatelj, o njegovim proznim dijelima, o jezičnim obilježjima njegovog dijela. Doktorica Gordana Lacu s Filozofskog fakulteta će reći nešto o jezičnim i stilskim obilježjima novinskog stila Anatolija Kudrijavceva. I na kraju jedna vrlo zanimljiva tema, doktorice Anđele Milinović-Hrge, koja će pokušati dati odgovor na pitanje što to znači splićanistika. Nimalo zahvalno, ali vidjet ćemo. I nakon toga je pauza i onaj okrugli stol o kojem sam već nešto rekla. To bi bilo vrlo bogat program za jedan dan. Ingrid, što je bio vaš dio posla u cijeloj priči i što vam ovaj skup znači osobno? Evo, krenut ću od ovog drugog pitanja. Znači mi ovaj skup strahovito puno i jako sam uzbuđena što se uopće ovo događa. Zadivljena sam zapravo ovo sad, kad po stoti put čujem se ove teme, razmišljam i o tome koliko duhovito je sve to koncipirano i kako su zaista Magdalena i ostali organizatori pronašli jedan široki dijapazon tema. A opet, ako promislimo, i Tolja je bio taj koji je bio tako širok čovjek, i ako ne prikažeš to sve što je on radio i čime se sve bavio, onda nisi prikazao Tolju, jer niti je bio samo kritičar, niti samo piciginaš, niti samo balotaš, niti samo palatinolog. Dakle, iz svega ovoga će... Evo, malo gledamo našeg legendarnog Tolju s njegovim prepoznatljivim imidžom. Da. To je on, jel? Iz svega ovoga će izaći ta njegova jedna multitasking osobnost. Evo, bilo je divno živjeti s jednim takvim čovjekom. Divno je komplicirano, ali sad kad bolje promislim, uopće ne mogu shvatiti gdje je on pronalazio vrijeme za sve to što je radio. Jer sve što je radio do srži temeljito. Sve mu se davao do kraja. Ako je igrao balote, onda je, brate moj, igrao balote do žuljeva na rukama. Aha. Ako je hvatao ribu, dok nije on uhvatio 50 onih šparića na rivi, nije prestajao. Bio je takav čovjek pun strasti i predavao se doista svemu. I evo, moj udio u ovom skupu je zapravo bio potpuno minoran, jer ja sam samo bila ta koja, prvo što sam znala da nešto otprilike tog tipa bi trebalo napraviti ako će se ikad raditi ove godine. Jer je 10 godina od njegove smrti,
pa kad već nismo uspjeli njegov rođendan, trećem mjesecu obilježiš to, evo sad je vrijeme da za njegov rođendan, jer 26.10. je Škorpionov rođendan. Što bi Ingrid, vaš otac Anatolij, sad rekao na sve ovo? Pa dizao bi ove obrve iznad ovih svojih Ray-Banu čala, dizao bi obrve, stiskao bi usta, cinično bi to bilo. Međutim, draga Magdalena, koja sam zaista iz dubine duše zahvalna što je ovo sve ovako divno i ustrajno gurala, dakle, i ona je sama rekla mora biti da nam on pomaže. U nekim stvarima je kao da nas neko gura i neke ljude nam je gurnuo. Neke stvari su se fino složile. Naprimjer, jako sam insistirala da se tijekom skupa puste i ovaj filmić koji se sad gleda, a jedna zgodna snimka sa Radio Splita. I tražila se tu snimku i otkrilo se sljedeće, da upravo od tog mjeseca je krenula arhiva Radio Splita. Dakle, svi su rekli, a to nećemo naći, to je nešto staro, ali ne, upravo od tog mjeseca, dakle, to je neki mali... Mora da ima svoje prste. Mora biti da mu nije skroz mrsko. Iako nije bio čovjek koji je bio častohlepan, nije bio čovjek koji se volio isticati, međutim, evo, samo svojim izgledom i svojim nekakvim habitusom se isticao. Bio je, jedan put ga je naš dragi Čičo Senjanović nazvao divno i ja volim to ime koje mu je dao. On je rekao, Tolja je naš letač iznad Plićaka. Dakle, čovjek koji je letio iznad svih onih trivialnih stvari, ali ne na način anđela s visoka gora. On je sve vidio i bio je s ljudima, ali zapravo tako bio je. Ja mislim da je bio posebno čovjek. A Ingrid, kakav je bio kao otac? Evo, to je ono što javnost manje zna, kao suprug. Evo, bio je simpatičan otac. Bio je nekonzistentan. Dakle, bio je strog u nekakvim glupim stvarima i tako smiješnima da bi ja koji put kad bi on tu nekakvu zabranu svoju rekao, meni je to najprije bilo smiješno. Nisam uopće mogla misliti da on meni stvarno ne da da ja, ne znam, kao sedmašica odem na ples. Ne, to ti je još rano. A s druge strane je bio velikodušan, u poklonima, imali smo neke svoje male tajne, mi smo volili stripove, naime ja i otac, a mama je to nije nikako volila, jer je to bila ono šund literatura. Nekoć, onda bi on te stripove donio, onda bi nekako meni dobacio s vrata, ja bi to sakrila. A inače, oprostite, mnogi kažu da imate puno zajedničkog, vi i vaš tata. Pa eto, ja se nadam. Više ste na tatu nego na mamu. Pa, po mnogim stvarima zapravo jesam i ta nekakva zaigranost i ta nekakva djetinjastost u pozadini svega i moja zapravo zainteresiranost za mnoge stvari, mislim da je to stigla od oca. Moja mama je jedna krasna, ozbiljna i kulturna žena koja je sigurno da bi bilo draže da sam ja malo ozbiljnija i drugačija i da imam ljepšu frizuru, ali sve to tako šašavo i zaigrano u meni, to je Tolja. I ja to volim njegovati. Da. A profesorice Nigojević, evo na spomen imena profesora Anatolija Kudrijavcava, što vam prvo prođe kroz glavu? Što vam prvo pali? Meni prvo prođe kroz glavu ova slika. Smijem je pokazati? Da pače. Meni je to. To je Anatolij Kudrijavcev kakvog ja pamtim. Ja imam knjigu Vječni Split s njegovom posvetom. U kojoj piše poštovanoj gospođici i dragoj studentici Magdi. E sad, kad je krenula ova priča, onda znate, ne sjetite se tih vremena prije nekih 90-ih godina. Davno je to bilo. A dobro, nije baš toliko strašno. Davno je to bilo. Vrijeme, relativno. I sjećam se kako sam kao absolventica i za vrijeme fakulteta radila nešto po kazalištu honorarno. Sjećam se kako se čekalo to jutro i kritika Anatolija Kudrijavceva. Znači to za vrijeme trajanja Splitskog ljeta. Dakle, mi smo svi čekali cijelu noć kad će izaći taj broj Slobodne i što će Tolja reći, jer bez toga nitko nije smio ništa reći o predstavi. A on bi često puta, vrlo često, došao s predstave kasno i odmah krenuo pisati. On je jako, jako bio brz i mislim i to su cijenili u Slobodnoj Dalmaciji, zato što je kritika bi vrlo brzo izašla, ono, i stresao bi sve, i sebe nije razmišljao, tijekom predstave razmišljao.
Pa da, bio je vrlo sugestivan i karizmatičan čovjek, to je svima jasno. Da. Vratimo se evo petku u Palači Milezi, dakle, znanstveno-stručni skup, ima li tendencije da postane tradicija, ima li planova već? O, čujte, čekajte da ovaj prvi odradimo, prerano je i dok smo razgovarali, zaboravila sam spomenut i Jurisu Pavičića i Jasena Boku koji će moderirati okrugli stol koji su zaista iznimno bitni i za Toljen razgovor o Toljinom životu i dijelu. Jasen je bio uski suradnik. Pretpostavljam su se svi odazvali onako na svi prvu. Svi su se odazvali na prvu, rekla je Ingrid, mora biti da Tolja ipak otvara vrata. Mora biti. Evo, toliko za ovu danas Čakulu, a u petak, evo, naravno pozivi i svim gledateljima, vrata Palače Milezi su otvorena. Čestitam evo na ovako obimnom, zahtjevnom programu. Ingrid, evo, valjda ću preživjeti, valjda se neću raspati od emocije. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Kada bura prikoškoja zapini, kad polomi borove istine, doću pred nju da je zalivim, doniću joj srce na škaline. Molit ću za ljubav zadnji put, da otvori mi svoje škure, ladno moru pustit ću se blid i ljud. Ako ostavi me prepulima bure, će srce moru sva, kada čuje njene sriće zvona, nek mi more bude zadnji dom, kad pod ruku s drugim pođe ona, proplakat će srce moru zlo, kada čuje njene sriće zvona, nek mi more bude zadnji dom, kad pod ruku s drugim pođe ona. Molit ću za ljubav zadnji put, da otvori mi svoje škure, ladno moru pustit ću se blid i ljud. Ako ostavi me prepulima bure, srce moru zla, kada čuje njene sriće zvona, nek mi more bude zadnji dom, kad pod ruku s drugim
drugim poče ona. Ovog vikenda u Tugarama će se održati međunarodni 24-satni susret u Airsoftu. Gosti nam stižu iz kluba LAV koji je organizator i to predsjednik Jakov Dražić i član Pave Velić. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Naši ćemo priču malo popratiti i slikama. Ajmo za početak kazati što je to Airsoft. Pa Airsoft je najbliže, najrealnije prikazano, znači simulacija nekakvih vojnih događanja na samom terenu. Koriste se replike oružja i koji spaljuju plastične kuglice promjera 6 mm. Mogu biti pogonjene, znači, baterijama ili zrakom, tako da, ili plinom, nebitno. Znači, ima više vrsta. Airsoft je kao takav nastao u Japanu. Na našim prostorima, općenito u Splitu, je aktualna nekih 12 godina posljednjih, s tim da se mi aktivno bavimo zadnjih 7 ko klub, a i zadnjih 5 godina radimo ovakve susrete. Ovu godinu 5. po redu. Evo, da ne ostane sve na riječima, mi ćemo se malo osvrnuti na proteklu godinu i evo prikazati nekoliko fotografija. Kako je to sve, Pave, izgledalo prošle godine? Odakle su bili sudionici? Koliko ih je bilo ukupno? Pa imali smo oko 250 sudionika i igrača, jel? To su većinom postali naši prijatelji, jer ti susreti su održavaju na nivou cijele Hrvatske i, znači, i međunarodni, idemo vani. Bilo je dobro, svi su zadovoljni. A odakle su sudionici bili, evo, prošle godine, odakle su ove godine? Iz Bosne i Hercegovine, iz Slovenije i iz Hrvatske su bili prošle godine. A ove godine imamo iz Crne Gore prijatelje koji nam dolaze i jednu grupu ljudi iz Češke. Evo, to su fotografije od prošle godine. Na kojoj ste destinaciji bili prošle godine isto tamo predio oko Tugara? Predio Ume, znači teren je isti koji je bio i lani. Igra se jedan dio starog sela Ume koji je dosta atraktivan igračima koji dolaze na sami susret, te dosta veći dio šume koji koristimo. Prošlu godinu smo imali, kako je Pao rekao, negdje oko 250 sudionika. Ovu godinu je najavljen dolazak 280 igrača iz, znači, Hrvatske, Bosne i grupa iz Češke. Ovu godinu idemo na nekakvu, ajmo to nazvati, proizvodnju naše vlastite kriptovalute, radi se proizvodnju tog lavkovina. Scena je onako dosta jednostavan, ugodno smo tu malo uključili i naše profesore koji se bave elektrotehnikom, robotikom, pa smo imali te propisare koje mi koristimo, savršili, oživili, to jest na princip da se koriste LED lampice i tako, bit će dosta zanimljivo ovu godinu što se tiče samih profesora. Ovakvih klubova ima u Hrvatskoj, koliko surađujete li međusobno? Ima ih dosta, ima ih pod, većina je pod pokroviteljstvom Hrvatskog Airsoft saveza. Surađujemo dosta, idemo na isto, družimo se, idemo na susrete koji se održavaju tokom cijele godine i u cijeloj Hrvatskoj. LAV 5, operacija Black Rock, ajmo to malo pojasniti, evo, približiti gledateljima. Pa ideja je došla od našeg potpredsjednika kluba, ih ima tako nekih svojih idejica, o čemu ćemo pričati, o čemu ćemo razlavati. Uglavnom, Black Rock kao nekakva novčarska kuća. A idemo na proizvodnju svoje vlastite kriptovalute, malo parodija na Bitcoin. Da. Tako da će biti nekakva proizvodnja naših vlastitih lavkovina koji će donositi određene bodove tijekom dana, tijekom noći i na kraju, kad sve zbrojimo, ćemo imati pobjednika susreta. Znači, kad svoje lavkovine transportiraju bankomat, znaćemo čemu se radi. Dobro. Kakva je financijska i svaka druga podrška, evo, ima tu? Sami susret, financiranje samog susreta,
Znači ide od igrača koji plaćaju kotizacije za sami susret. Istih kotizacija igrači imaju hranu u petak, hranu u subotu, jutro i večer, te hranu nedjelju po završetku susreta, te svaki igrač kao poklon nekakav suvenir susreta dobiva jednu majicu sa logom samog događaja. A naravno desi se tu da imate još nekakvih sponzora, prijatelja, sve se to isfinancira na tako nekakav način. Od igrača i od sponzora, to je jedino što se financira. A sam klub, znači da je financiranje članarina godišnje. Pave, Zaselak Hume kod Tugara nije slučajan izbor? Pa da, nije slučajan izbor. Igračima je zanimljivo to Staro Selo. Znači, kuće, meje, zidovi. A uvjeti su zapravo baš idealni? Uvjeti su idealni, da. Ima i visinske razlike jer treba se popeti iz podnožja sela do na sami vrh sela, tako da... A tko može biti sudionik susreta Airsoft? Pa Airsoftom, ipak neke predispozicije zadovoljiti? Airsoftom se može baviti svaka osoba u Republici Hrvatskoj koja je punoljetna. Znači, niti jedna osoba ispod 18 godina ne može uopće se baviti ovim hobijem. Igrači mogu biti slobodnjaci, kako smo zovemo freelanceri, ili članovi klubova. Da. Znači, ima li žena u Airsoftu? Ima. Evo, u godinu imamo pet. Pet, znači igračica. I kakve su igračice žene? Kako se snalaze? Pa žena ko žena. Su ravnopravne? Jači spol. Dobro. Znači, snalaze se snalaze na terenu? Se, da, snalaze se. Vremenske prilike baš i nisu najpovoljnije, Pavle, to ne bi trebalo omesti. Ne bi nas trebalo omesti, da. Prognostičari tako najavljuju vrijeme, ali vidit ćemo što bude, bit će. Inače, evo, nije zgorega naglasiti da je zapravo Airsoftu uopće nema ozljeda. Ne da su male, nego... Evo, kako su iskustva do sadašnjih godina bilo nekih slučajeva ozljeđivanja? Ovako, realno, mi se u ovih godina koliko se bavimo Airsoftom. Svi kao članovi kluba i idemo po natjecanjima u cijeloj Hrvatskoj. Od Vukovara do Dubrovnika, idemo vani na natjecanja, znači Bosna i Hercegovina. Svaka nekakva ozljeda koja se dogodi je pretežno vezana ili uganuće ili nešto, ali nekakvih ozljeda samim replikama ili nečim, to je jako, jako rijetko. Zanemariv. Jako rijetko. Pazite, igrači su savjesni, postoji Hrvatski Airsoft savjes koji ima pravilnik, znači korištenja tih replika, snaga korištenja replika, udaljenosti na koju se neka replika može koristiti. Igrači se sam jer se bazira na fair play kao igrači koji se toga drže, znači tih pravila, poštuju ih i nema nekakvih velikih problema i ozljeda. Više su to ozljede vezano što kažem, znači ili uganuće ili nešto ovisno o terenu, a to već... Da. A Pave, kakva su vaše iskustva? Evo, je li bilo u vašem slučaju kakvih nezgoda? Pa ne, bilo je par pogodaka u lice i to je to. S to tim se mogu pohvaliti, ja. Vi? Do sada nikakvih nekih pretjeranih ozljeda, isto ako možda neka malo dio osjetljivije, ali drugo ništa. Dobro, evo, dakle, čekamo subotu, nedjelju. Što ćemo poručiti svim ovogodišnjim sudionicima? Evo, može Pave, pa onda predsjednik za kraj. Najprije se zahvaljujemo što će doći, a organiziramo onaj dobru zabavu u petak i posebno subotu na samom susretu. Lijepo. Ja vas samo ovaj trenutak zamolio da iskoristim još da se zahvalim svim mještanima Tugara koji nam, evo već četvrtu godinu za redom u Tugarama izlaze u susret i pomažu pri organizaciji ovog susreta. Hvalio bi se mjesnim odborima Tugara koji nam daju suglasnost za sve što radimo. Isto tako se zahvalio Poljičkoj lovačkoj udruzi Monsor Priko koji su izgubili svoj termin ta dva dana da bi nama ustupili teren. I hvala svim ostalim koji nam pomažu u organizaciji. Hvala vam, evo što ste danas bili naši gosti i puno uspjeha i ove godine. Hvala vam. Hvala vam. Ooh.
šest godin, evo ga na mul, uvijek ga je snija. Evo me opod, posli 30 godin, evo me na mul, evo me na mul, uvijek sam ga snija. Nima više ere, stari žura kate, ne vidim ni tomu, ive je još to. Ive, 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 jema li još koga? Ive, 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 živi li još i ko? Ive, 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 jema li još koga? Ive, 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 živi li još i ko? Nevera, nevera, nevera! Mogat sam veslat, a ne spavat. A ne spavat. Uzalu, kad je došla nevera. Nevera! Nevera, nevera, nevera. Bacilo more, ukrca sam se za ne prosit, paučine. Paučine, pusti godine rada u rudniku, nevera, nevera, nevera. Evo me na mul, uvijek sam ga snija. Nima više jere, stare šorakate. Ne vidim ni tomu, ive je još kod. Ive, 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 jema li još koga. Ive, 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 živi li još i ko. Ive, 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 jema li još koga. Ive, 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 živi li. Čuješ li me, Ive? Poštovani gledatelji, na kraju smo još jednog izdanja Čakule na Jadranu. Hvala vam na pozornosti. Ostanite uz program Televizije Jadran. Lijep pozdrav!